Najveći dan klubskog bosansko-hercegovačkog nogometa je pred nama u Jerevanu u Armeniji. Igramo finale Europske lige protiv Manchester Uniteda. 2030. godina je u pitanju, a ovo je najveći dan možda ne samo klubskog BiH nogometa, nego BiH nogometa općenito. Ne znam što bi se moglo s time mjeriti, možda sudjelovanje na svjetskom prvenstvu, ako to je sudjelovanje na svjetskom prvenstvu ove finale. I sad ne znam jesu li BiH klubovi za vrijeme Jugoslavije imali nekakvih izraženijih europskih uspjeha, ali mislim da svakako nisu imali nekakvo sudjelovanje u nekakvim finalima. Tako da ovo bi mogao biti najveći uspjeh ikada. Protivnik nam je Manchester United, jak Manchester United, Onana je na golu, obrana Simakan, Fanini, Martinez, Arua. E sad ovaj Diego Fanini je njuđen, zato mi je nešto bio malo nepoznat. Arua također je njuđen, njih smo riješili. Centralni dio veznog reda je Ruben Neves. Dvije osmice su Mason Mount, Bruno Fernandes, na krilima su Anthony i Marcus Rashford, te u napadu Rasmus Højlund. Nama na golu brani Damir Begić, koji je naš četvrti golman jer se Arče ozlijedio, naš prvi golman, a drugi i treći golman Veličković i Samardžić nisu registrirani. Također obrana Radovanović, Van der Zuven, Bajo, Koderman, dva zadnje vezna Garner, Bulat. Na krilima Leaj ima Bena, desetka Ferhat, u napadu Ivanković. Osim prvog golmana Arča, suspendiran je zbog crvenog kartona protiv Rijeke Tiago Palacios, desno krilo umjesto njega Rafael Leaj, lijevo krilo Vasilij Ađić je ozlijeđen, umjesto njega Sia Bonga Mabena. Tako da imamo tri vrlo bitna izostanka i to nas samim time, iako protiv Manchester Uniteda niti da smo 100% vjerojatno ne bismo bili favoriti, sada su ova tri vrlo bitna izostanka smo još manji favoriti. Ali tko zna, iznenadili smo Valenciju kada smo u 70. minuti gubili 2-0 u četvrtfinalu, pa smo na kraju u zadnjih 20 minuta preokrenuli rezultat i otišli u polufinale. Možda tako možemo iznenaditi i Manchester United, iako mislim da je Manchester United na još jednoj višoj razini nego što je Valencija. Ovo je prva prilika domaćina službeno u ovoj utakmici, iako se igra na neutralnom terenu, i ovdje katastrofalna greška. Cardo Mbayo je poklonio loptu Antoniju, Højlund je zakucao loptu pod gredu i iz naše greške dali smo gol, poklonili smo gol Manchester Unitedu. Vidimo ovdje što radi Mbayo. Ako ćemo raditi ovakve greške, onda stvarno se nećemo moći nositi sa Manchester Unitedom, pogotovo jer u ove prve 30 skoro 3 minute imamo samo jedan udarac i dva primljena pogotka. Tako da, jako teško, 12 udaraca Manchester Uniteda, jedan naš u okvir 6-0, vidjet ćemo na poluvremenu napraviti neke izmjene, no nisam se puno toga nadao iz ove utakmice i u skladu s očekivanjima je stoga rezultat. Izaći će Leaj, ući će još jedan napadač, to će biti Samet Baždar, dok će Ferhatović na desno krilo, ovako nekako ću ih poredati, da pokušamo nešto, iako to će naravno sa dva napadača, od kojih niti jedan neće nešto pretjerano se vraćati u obranu, to će samo još više mjesta ostaviti Manchester Unitedu, no nema što za izgubiti, tako da nema veze. Inače smo do kraja poluvremena uputili još dva udarca, niti jedan u okvir. Manchester United nakon tog svog gola u 33. minuti i dalje na 12-6, nema novih udaraca njihovih, ali ništa se ne događa u drugom dijelu. Pa ćemo napraviti još izmjena, Tuša umjesto Ferhatovića, umjesto Garnera Fejzić, to su 4 izmjene. Ivankovića da vadim, koji igra loše, ali niti imam neke napadače na klupi. Niti bi imalo smisla vaditi možda našeg najboljeg napadača, koliko god loše da igra, pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. A Manchester United je uputio 13. udarac, dok sada ima korner iz kojeg nisu došli do udarca, ali nakon tog njihovog drugog pogotka oni su stali, čuvaju tih 2-0 i imaju novi korner za Fernandeša, koji ovo Sudakov, onaj Ukrajinac. On je vratio Fernandešu, ali je bio u offside-u, tako da se ništa nije dogodilo. Je u međuvremenu Manchester United uputio još koji udarac. Mi smo sada u 85. prvi udarac u okvir gola uputili. Bio je toliko bitan da ga nismo niti vidjeli, tako da ostat će ovih 2-0. Kako je izgledalo na poluvremenu, još ovih 2-0 i nije toliko loš rezultat.
ne moramo gledati kako Manchester United prima medalje jer nas to potpuno ne zanima, ali 2-0 poraz u finalu, koliko god da je poraz u finalu, obzirom da smo uopće došli do finala, to je samo po sebi velik rezultat. A mi ćemo Gorak Okus poraz u finalu Europske lige pokušati isprati pobjedom i novim trofejom u Kupu Bosne i Hercegovine, gdje nas u finalu očekuje Zrinjski iz Mostara. Želimo tu duplu krunu, što se lige tiče, to smo osigurali još davno, ali sada želimo i kup gdje je suspendiran Ivanković i on neće moći igrati. Umjesto njega tu će biti Samet Baždar u vrhu napada, ostatak ekipe će biti kao što je bio, zapravo ne, to je ekipa koja je igrala protiv Tuzla City u proteklom kolu u ligi koju sam odigrao između ove dvije utakmice, ali tamo smo već osigurali naslov, pa to nije bilo potrebe da prikazujem. Može li Samardžić igrati, jer njega uvijek guram ispred Veličkovića kad uvijek mogu, jer on je taj golman budućnosti. Ovdje će lijevo igrati Veton Tuša umjesto Adžića. Ostatak ekipe će biti kao i u utakmici protiv Manchester Uniteda. I idemo po novi pehar, po novu titulu. Više ni sam ne znam koji bi nam to kup po redu bio. Znam da smo ligu osvajali u ovih 7 sezona, ovo će nam biti peti put. Naravno nismo uzeli prve sezone kada smo bili u prvoj ligi federacije i još nakon toga jednom nismo uzeli Premier ligu. Za kup se ne sjećam točno kakva je situacija bila. Ovdje udarac odlazi malo pored gola. Prvi je to udarac bio općenito na utakmici, no ostaje rezultat 0-0. No kao što je Manchester United bio dominantan nad nama u Europskoj ligi, tako i mi ovdje dominiramo protiv Zrinjskog, ali mi ne uspijemo za sada doći do pogotka. Dva udarca, oba van okvira gola, Zrinjski je na 0 udaraca trenutno, 24. minuta se igra, evo i našeg prvog udarca u okvir, no i dalje nema promjene rezultata, tako da imamo dominaciju protiv Zrinjskog, imamo posjed lopte udarce, mislim da imamo posjed lopte, da 71%, ali i dalje nemamo pogotka, to je ono što nam treba. U Armeniji je to došlo tako da smo mi poklonili gol Manchester Unitedu, ali sada niko nikome ništa nije poklonio, nego je Thiago Palacios, igrač koji je bio suspendiran za to finale Europske lige, sada je uzeo loptu skoro uz out liniju, ušao unutra i odličnim udarcem s nekakvih 17 metara pogodio prvi kut Gordića. To baš nije preporuka, ne dobra za golmana da ovako primi pogodak u prvi kut, ali mi ćemo to uzeti, uzet ćemo vodstvo i idemo vidjeti možemo li to vodstvo i podebljati. Veton Tuša je sada pucao, ali sada je Gordić spreman. Bio je to udarac iz blizine, no očito ne nešto pretjerano jak. Tako da vratar Zrinjskog nije imao pretjeranih problema zaustaviti ovu loptu. Ferhatović je sada u posjedu, pa Palacios koji ponovo probija tu desnu stranu. Palacios vraća na Ferhatovića, ovaj vraća do Radovanovića, Garner, pa ponovo Ferhatović i ponovo udarac u prvi kut i ponovo pogodak. Vodimo 2-0 u 44. minuti, vidjet ćemo to sada ponovo. Ovdje Ferhatović vraća loptu van 16-terca, ali preko Garnera ona ponovo stiže do njega i udarac u prvi kut. Gordić je opet nemoćan i to je 2-0 za Čelik, koji će sada ostati s igračem manje jer će crveni karton, pa sada već po navici, dobiti Thiago Palacios. Thiago Palacios koji je crveni karton dobio i na Rujevici u uzvratnoj utakmici polufinala, to jest Europske lige. Tako da ću prebaciti Ferhatovića na desnu stranu i nastaviti kako smo započeli. Osim toga što imamo igrača manje, no tu je došlo do poluvremena, tako da u drugi dio idemo sa plus 2, ali i sa minus 1 što se igrača na terenu tiče. Napravio je Zrinjski izmjenu gdje je izašao njihov, pa možda čak jedan od najboljih igrača, možda ovdje da stavim stats, Zrinjski, igrač koji se zove Aleksandar Aravenja, igrač iz Čilea. On mi je često radio probleme, zabio neke golove. Vidio sam u prvom dijelu da mu je fitness jako loš, izgleda je dobio nekakav udarac ili nešto, sada je na poluvremenu izašao, što je svakako dobra vijest za nas, jer po svemu što sam do sada vidio, Aravenja je najbolji igrač Zrinjskog, ove ekipe Zrinjskog protiv koje sada igramo, a do 65. minute od početka drugog dijela pa sve do ove 65. pa već 6. minute i 7. polako u nju ulazimo, nije bilo ništa, no sada ide naša nova prilika. Tuša je fauliran
i bit će to jedan isterac. Vjerojatno će ga pucati i to jest Baždar jer Ivanković, htio sam reći Ivanković, ali Ivanković zbog suspenzije nije na terenu. Što se izvođača tiče, da, Baždar je taj koji bi trebao pucati. Marko Bulat je drugi najbolji, oni jesu prva dva što se liste izvođača tiče, pa ćemo ih tako i ostaviti. Samet Baždar će imati priliku odvesti nas na 3-0, Irfan Pelj, to je sudac ove utakmice, a Baždar pogađa pored Gordića i u 67. minuti Baždar zabija svoj 27. ili tako pisao, sad sam i zaboravio, 27. gol sezone i dovodi nas u 3-0 prednost i sada ovu utakmicu koja ulazi u svojih zadnjih 20 minuta samo moramo privesti kraju jer mislim da tu Zrinski više nema šansi stići nas i prestići, tako da mi možemo pomalo i spuštati tempo, raditi izmjene, dati prilike nekim drugim igračima, možda nekim juniorima. Jedan takav je Nikola Jelić koji je napadač kojeg sam prije 3 sezone doveo iz Hrvatskog dragovoljca, koji je ove sezone bio najbolji strelac u EFINE juniorske lige prvaka, ajmo ju tako nazvati, iako se službeno tako ne zove, ali bio je najbolji strelac toga. Čelik je došao do polufinala, tamo na kraju izgubio, ali Nikola Jelić je bio najbolji strelac tog natjecanja, pa svakako zaslužuje priliku u ovom finalu kupa, da osjeti malo teren u finalu kupa. Nije mu ovo prvi susret kojeg igra, već je prije debitirao za Čelik, ali eto, neka odigra malo i u finalu kupa. Sada je Garner pokušao iz daljine. Garner je jedan od igrača koji je jako tražen među svjetskim klubovima, rođen u Zavidovićima, Chris Garner, takvog je imena, mislim da je američko mu drugo državljanstvo, ali sa svojih 19 godina već ima 10, čini mi se, nastupa za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, tako da što se tiče reprezentacije on je osiguran. A ovdje Mirčetić vuče kontru Zrinskog, nije baš za nas pohvalno da na 3-0 dopustimo protivniku da ima prostora izvesti kontru, no iako su imali prostora zaustavili smo ih, ostaje 3-0 i tako ćemo pomalo doći do kraja. Nisam napravio sve izmjene, ali očito nije niti potrebno. 3-0 pobjeda, dvostruka kruna je osigurana, podići ćemo i taj trofej, iako nisam siguran da je uopće potrebno gledati ovu ovu prezentaciju trofeja, dodjeljivanje trofeja, no kako god. Nisam već dugo igrao Football Manager, nisam već dugo igrao sa Čelikom, tako da ovo je pomalo rečeno i novi osjećaj, koliko god da smo već dosta domaćih titula uzeli, već dugo, 4 mjeseca nisam snimao, tako da je ovo prva titula nakon 4 mjeseca, što je svakako dobar osjećaj, ali ne moramo sad baš gledati cijelu animaciju dodjele trofeja. 3-0 pobjeda protiv Zrinskog, novi kup, to je četvrti, rekli smo da imamo 5 titula u ligi, ovo je četvrta titula što se kupa tiče. Tako da bolji smo u ligi nego u kupu, ali to je valjda ok. Sve sam ove zahtjeve uprave ispunio, to je dobro. Ušao sam u Hall of Fame Bosne i Hercegovine, da ušao prvi sam tamo. Amar Osim je skinut sa trona sa 427 poena, ali mislim da je samo pitanje koliko ćemo biti bodova udaljeni od drugog na vrhu, jer još ćemo se po svemu sudeći dugo zadržati ovdje, tako da to će ići sve više i više. Ja još imam za odigrati tu zadnju utakmicu protiv Željezničara, koja je zapravo bila odgođena utakmica jer svi ostali su već odigrali svoju utakmicu 33. kola. Veloži posluše napuštaju Premier ligu. Željezničar je drugi, ništa se ne može promijeniti, mi smo 18 bodova ispred njih, tako da moći ćemo odigrati tu utakmicu, a nakon toga mislim da ću nakon ova dva finala u ovaj video zgurati i nekakav pregled sezone, tako da svakako ostanite uz ovaj video. A ovaj video zaključujemo pregledom sezone 2029-2030, dupla kruna je osvojena, možemo ovdje vidjeti i trofeje koje smo tom prilikom pokupili. Pregled sezone, moram se ja malo prisjetiti pregleda cijele sezone, zato i gledam ovo. Pregled sezone počinje sa pregledom to jest kupljenih igrača, transfera općenito. De Luka, Ivanković, Veličković, Arčem, Bajo, Krunić, svi su oni osim Krunića imali neku ulogu. Veličković je ok bio drugi golman pa i on imao nešto manju ulogu, ali Bajo bio član početne postave. De Luka nije toliko član početne postave koliko je ulog za budućnost, 18 godina, desni bek, i mislim da bi on uz onog Samardžića o kojem sam govorio kao golmanu, neko ko bi sljedeće sezone ili sezone tamo trebao postati
udarni član početnih 11, tako da De Luka koji je Makedonac, koji usput ima, vidjeli ste i sami, to jest možete sami pretpostaviti talijanske korijene, rođen u Italiji, ali je Makedonac u pitanju. Zatim Ivanković je počeo sezonu kao drugi napadač, završio kao prvi, Arč je bio prvi golman, Mbajo je bio član početne postave na poziciji stopera. Što se odlazaka tiče, Catanio je prodan, to je bio golman, umjesto kojeg je Arče doveden. Svi ostali manje bitni. I da, Žan Karničnik je bio kod nas proteklih nekoliko sezona. Bolje rečeno protekle tri sezone, ne računujući ovu zadnju, nego tri sezone prije toga. On je ovdje iz Celja ošao u Črnomorec, u Bugarsku, ali to je onaj Žan Karničnik koji je sada startao protiv Danske u prvom kolu Europskog prvenstva, vjerojatno bi trebao biti prvi desni bek za Sloveniju na cijelom Europskom prvenstvu. E pa ja sam ga otkrio prije nego što ga je otkrila ostala javnost. Vjerojatno je slovenska javnost ga otkrila prije mene, ali što se tiče ostale javnosti ja sam ga otkrio prije nego oni, tako da to samo napišite negdje kao usputnu notu. Što se ostalih odlazaka tiče, stvarno nije bilo nikakvih bitnih odlazaka, taj Catanio je možda jedini bitan odlazak, ali odmah smo ga zamijenili drugim golmanom, tako da je to manje bitno. Što se tiče posuđenih igrača, Mersudi Nišić nije nešto bitan, bio je ove sezone u Radniku iz Bijeljine koji je mislim osvojio prvu ligu Republike Srpske, da, oni se vraćaju u Premier ligu, dok Sloboda iz Tuzla se vraća iz prve lige federacije, ovo je prvi put tijekom ove naše karijere da će Sloboda iz Tuzla igrati Premier ligu, tako da to je isto bitna vijest. No o tom potom, da se mi vratimo na transfere, ova tri igrača, pogotovo ova dva igrača Leo i Arroyo koji su na posudbi u našem feeder klubu, to jest affiliate klubu Spartaku i Subotice, oni su bitni igrači, moguće čak da ću ih ostaviti još godinu dana tamo na posudbi, ali svakako dugoročno bi moglo nešto biti od njih. Imam veliku konkurenciju na poziciji centralnog napadača što se tiče mladih igrača, tako da Arroyo više manje, ali Leo kao desno krilo bi mogao biti bitan igrač u budućnosti. Prvo mjesto u ligi, to je bez ikakvih problema. Još sam u međuvremenu dobio Željezničara 4-2, otišao na 21 bod prednosti, uvjerljivo osvojio Premier ligu Bosne i Hercegovine. Što se kupa tiče, isto pobjeda, možete ovdje vidjeti s desne strane te rezultate. Sve do reda su upisane pobjede, tako da u svim utakmicama, nije ono samo da su pobjede ukupnim rezultatom, nego u svim utakmicama su upisane pobjede. Ligu prvaka smo počeli tako da smo u prvom pretkolu, prvo pretkolo je bila Voska iz Ohrida iz Makedonije, drugo pretkolo, sad opet smo vraćeni tu, drugo pretkolo Sutjeska Nikšić 7-1 i 3-2. Treće pretkolo Dunajska Streda, to je bio Kiks, dva poraza od Dunajske Strede, 2-1 i 3-2. Onda Europska liga u play-offu Shamrock Rovers je pobjeđen. Ligaška faza Braga, Fiorentina, Ludogorec, Nant, Dunajska Streda kojoj smo se osvetili. Cesto pobjede, Galatasaraj pobjeda, poraz od Rijeke, pobjeda protiv Boavišta, znači 6 pobjeda te Remi protiv Fiorentine, poraz od Rijeke. I onda su izbacivani redom Norsiland 1-1, 3-1. Valencija 1-1, 3-2, Rijeka 3-1, 3-1, to jest Rijeka 3-1, 3-1, ovo je kriv rezultat ili nije bilo, bilo je 3-2 za Rijeku. E sad kad vidim taj rezultat onda se upitam jesu li ovi ostali rezultati točni, i ovo gdje sam rekao da smo sve pobjede upisali, ja znam da je bilo 3-2 na kraju, jesmo prošli, ako tu ovdje to ne vidite od mog facecama, stoji 3-1, 3-1, trebalo biti 3-2 za Rijeku, no kako god. Ovi rezultati protiv Valencije jesu dobri, protiv Manchester Uniteda je dobro, to znam što se nedavno dogodilo, pa znam da je tako završilo, a sad je li ovo pojedinačan problem, rezultat protiv Rijeke, ili još neki rezultati ovdje prikazani nisu dobri, ne znam. Uglavnom, finale Europske lige uz duplu krunu na domaćim terenima, najveća pobjeda 8-1 protiv Tuzla City. Tu je Cardo Mbajo zabio gol, to je mislim onaj zadnji video kojeg sam objavio prije ove duže stanke, ta najveća pobjeda. Zatim Match to Remember, 2-0 pobjeda protiv Ludogoreca, ok, zašto je to baš toliko bitan meč, ne znam, mislim da je bilo bitnijih, na primjer pobjeda preokret protiv Valencije u Španjolskoj. I gol sezone je onaj gol kojeg smo vidjeli u prošlom videu, gol za 3-2 za prolaz dalje Sameda Baždara u polufinalu Europske lige.
Financije izgledaju valjda dobro. Od sponzora imamo veći prihod nego prošle sezone. Od natjecanja 20 milijuna, prošle sezone je bilo 15, itd. itd. Najprodavaniji dres je Marko Bulat, to mi iznenađuje, iako nemam ja sad nekakvih velikih imena da bi neko više dresova prodavao, samo 5000 prodanih dresova, to je malo, ali financije za sad jesu ok, dobio sam nekakvih 10 milijuna eura za pojačanje za sljedeću sezonu. Ovo je najboljih 11, znači Arče na golu, Radovanović, Andres Zuvijan, Šutalo, Koderman. Šutalo nije bio moj prvi izbor na stoperu, tu je bio Cardo Mbayo. Garner i Bulat jesu dva zadnja vezna koje sam inače koristio. Baždar u napadu, a Baždar je odigrao većinu utakmica, iako je na kraju sezone Ivanković preuzeo mjesto prvog napadača, ali ova trojica iza nisu bila moja prva trojica koja sam imao, ali po ocjenama valjda jesu, jer ono što je problem, ona moja prva trojica, moja najbolja postava igra većinom Europu, a onda u ligi sam znao odmarati igrača, one najbolje stavljati rezerve i onda oni vjerojatno u ligi ostvare bolju ocjenu. I onda se zbog toga dogodi da su Leaj Ndlovu ima Bena, taj trojac iza napadača, a meni su igrali Palacios, Ferhatović i Adžić, ali oni su većinom igrali ovaj europske utakmice, dok su mnoge ove lakše utakmice u ligi gdje bi vjerojatno i oni nabili statistiku, tada su se odmarali. Individualne nagrade, najbolji igrač po izboru fanova, najbolji igrač sezone je Prince Ndlovu, on je najbolji mladi igrač. E sad, kako je on najbolji mladi igrač sa 24 godine, o tom potom. Pojačanje sezone je Alen Samardžić, iako se meni čini da on na onim transferima na početku, što smo gledali na početku pregleda, da on tamo nije bio nabrojan, ali da, on je doveden ove sezone. Moguće da tamo nije nabrojan jer je cijelu sezonu proveo u juniorskom timu, ali sam ga ja ponekad koristio. Gol sezone Samet Baždar, što smo već vidjeli, najbolji strelac Samet Baždar 27 golova, najbolji asistent Prince Ndlovu 13 golova, najviše puta igrač utakmice Samet Baždar 6 puta, najviše dodavanja kompletiranih na 90 minuta skalirano je Cardo Mbayo 74. Najgora disciplina, Dušan Radovanović 19 žutih kartona, najviše golova u ligi je Rafael Leaj 75, ali to je ukupno, vjerojatno da je on probio taj rekord za najboljeg strijelca u povijesti čelika u ligaškim utakmicama, jer to je pod odjeljkom Record Breakers, pa pretpostavljam da je to u pitanju. Competition Awards nema ništa i ovdje smo došli vjerojatno do kraja ovog pregleda. Tako je, e sad smo tu dobili još nekoliko poruka, to su većinom i stvari koje smo vidjeli u ovom pregledu, pa ih sad ne treba pretjerano pregledavati. Dodatno smo porasli na društvenim mrežama gdje sada imamo 482.000 pratitelja, što je porast za 157.000. Tako da velik porast što se tiče društvenih mreža. Ako to znači da smo sada, da imamo više fanova, možda će to značiti i sljedeće sezone više prodanih dresova, što može biti samo dobro. Za sljedeću sezonu traži uprava od nas da osvojimo Premier ligu Bosne i Hercegovine. Zanimljivo, kup se ne spominje za sljedeću sezonu. Ovo je već sezona 31-32 i žele da budemo kompetitivni u Ligi prvaka, što je sve nešto što je meni ok. Došli smo do kraja ove sezone, Zrinski. Čelik ide u Ligu prvaka, u prvo pretkolo Lige prvaka. Mislim da je ovo zadnja sezona gdje ćemo imati predstavnika, gdje prvak ide u prvo pretkolo Lige prvaka, već od one tamo sezone, od sezone 31-32, ko bude aktualni prvak, kretati će u Ligu prvaka od drugog pretkola, barem po mojim kalkulacijama, jer trenutno jesmo na 22. mjestu, ali kada se update-a to na novu sezonu, bit ćemo na 17. mjestu, tako da čak smo dosta blizu. Treba nam još jako malo do 15. mjesta gdje će trebala biti Švedska. Oni su na 45,8, mi smo na 40 ravno. I ono što je zanimljivo i što je dobro je da nam se briše koeficijent iz sezone 24-25 kada smo imali samo 2,75 koeficijent. Znači, ako ponovo budemo na tih nekakvih 11 što ostvarujemo zadnje dvije sezone, trebao bi koeficijent rasti na negdje 49, a to bi nam donijelo novih, da dođemo do 49 prema trenutnom stanju, to bi nam donijelo nove 4 pozicije više, a 4 pozicije bi značilo 13. mjesto, što bi onda značilo dva predstavnika u Ligi prvaka, to bi bilo super. Tako da, to je nešto što nas očekuje sljedeće sezone, a još se nisu te tablice updatele, ovo su samo moje prognoze,
ali tako bi nekako trebalo biti. Ne znam točno na koji datum se updateaju te tablice i možemo li doći do tog datuma. 6.6. će se Rade Krunić umiroviti, tako da jedan igrač na kojeg i onako nisam računao ove sezone odlazi. Mislim da se europska sezona update-a negdje oko 10. do 12.6. Pa bi se tada vjerojatno i sve one tablice trebale update-ati. Ali u međuvremenu je Rade Krunić otišao u mirovinu. Želi biti assistant manager. E sad mogu li ga ja vratiti kao coach? Možda bi htio biti coach, ali bi li on želio biti U19 assistant manager? Ako želi biti, daću mu plaću, nije problem. Ne, baš želi biti coach, to mislim da nije dovoljno dobar, zato jer nema niti jedan atribut koji se nešto pretjerano ističe. Ima nacionalnu B licencu, tako da kad dođe do kontinentalne pro licence, atributi će biti bolji, ali mislim da trenutno nemam toliko mjesta među stručnim stožerom da imam jednog lika koji je jako loš i za kojeg čekam da možda kad položi sve licence će biti dobar coach, tako da trenutno neće biti dio našeg stručnog stožera, ali tko zna. Ako dobijem neke nove, dobijem nešto novih mjesta u stručnom stožeru, možda ga i dovedem. Inače, Tarik Tahirović, jedan zanimljiv igrač, vidite mu atribute, protekle sezone na poslubi u Krupi koja je igrala Premier Ligu, 10 golova, 4 asistencije, 19 godina, on bi trebao biti ulaziti u tu kvotu mladih igrača i mislim da će on za sljedeću sezonu biti vraćen kod nas. Nisam siguran koliko mu je potencijal, ovo dobro izgleda ove zvjezdice, ali sad brojčano koliko mu je potencijal nisam siguran, ali zbog tog statusa mladog igrača i to da moji igrači koje sam imao u tom statusu polako postaju sve stariji i više nisu u tom statusu, mislim da bi Tarik Tahirović trebao dobiti šansu u prvom timu Čelika sljedeće sezone. Ja sad tu pričam gluposti samo da bi došao do trenutka kad se updateaju tablice za europska natjecanja, da dobijemo potvrdu da ćemo od one tamo sezone biti 17. na tablici i kako će to utjecati na naša, to jest mjesta BiH lige u europskim natjecanjima. A trenutno mi je došla još jedna zanimljiva informacija, a to je da je Nikola Jelić postao homegrown i za Čelik i za Bosnu i Hercegovinu. To ovako možda na prvu nije toliko bitno, ali to je jako bitno, jer samom činjenicom da je on postao homegrown, ja mislim da će on ulaziti u kvotu mladih igrača, iako nema državljanstvo Bosne i Hercegovine. To je zbog nekakvih ograničenja koje ima FM Editor tako namješteno u ovom dodatku koji sam radio. Tako da ako on bude, a po svemu sudeći će biti, ući će u kvotu tih mladih igrača. Prošle sezone je bio najbolji strelac u juniorske lige prvaka, mislim da ću probati Sameda Baždara i da će Nikola Jelić zauzeti njegovo mjesto u prvom timu, gdje će Ivanković biti prvi napadač, a Nikola Jelić njegova zamjena. Je tražen od strane klubova u Srbiji, ali mislim da će Nikola Jelić biti član, kad kažem prve postave, htio sam reći prve postave Čelika, kad kažem prve postave ne mislim na udarnih 11, ali A ekipe Čelika za sljedeću sezonu. Ovdje su riješene financije za ovu sezonu i sad bi mogli vidjeti balans nam je 18 milijuna eura, za transfere imamo 9,8 milijuna eura za potrošiti, tako da imamo novaca za nekakav rebuild kojeg sam i planirao za ovo ljeto. Hoće li se taj rebuild dogoditi ne znam, ali želim još samo doći do te nove europske sezone. Evo Osijek želi Baždara, tako da on možda i ode. Tamo je pisala cijena od 1,4 milijuna eura, mislim da je to mala cijena za njega, tako da ću tražiti sigurno neku veću ponudu. Tu negdje oko 11., 12. ili 13. 6. bi se trebala pokrenuti nova europska sezona, tako da ćemo time kad dođemo do toga završiti ovaj video. A ono što smo čekali, napokon smo dobili, updatene su liste što se tiče europskih natjecanja. Možemo vidjeti da je Čelik po koeficijentu kao klub skočio za 21 poziciju i sada se nalazi na 29. mjestu po koeficijentu, 29. klub Europe, što je odličan rezultat. Mislim da ćemo se složiti s time da ući u top 30, biti ispred Juventusa, na primjer Rome, Partizan je također iza, još neki klubovi, Valencija je iza i takvi klubovi, znači 29. klub Europe, u Europi je Čelik i to može samo rasti, jer mi smo u zadnje dvije sezone ostvarivali koeficijent 28 i 25, a sad će nam se u sljedeće dvije sezone brisati koeficijenti 7 i 6. Ako nastavimo ostvarivati 20 plus koeficijent, možemo biti već za dvije sezone na nekom koeficijentu 100, 105,
a to bi značilo da bi ušli u top 15 najboljih klubova Europe, što je odlična stvar. Italija i Engleska su dobile dodatno mjesto u Ligi prvaka. Homegrown status za sve igrače smo također dobili, no ono što mene trenutno zanima je ovo, da na 17. smo mjestu, to je ono što je bilo bitno u, ovom, u ovoj situaciji, tako da sljedeće sezone se briše koeficijent 5.5. Aha, napravio sam tamo grešku kada sam rekao da se briše koeficijent 2 i nešto, on se sad obrisao i sad će se sljedeće sezone, na kraju sljedeće sezone se briše koeficijent 5.5. Ali kako god, mi trenutno jesmo na tom 17. mjestu i nismo previše udaljeni od top 15. Na 15. mjestu je trenutno Švedska, ali za sljedeću sezonu kad gledamo 15. mjestu, tu je Hrvatska sa koeficijentom 38, mi smo na koeficijentu 34.5, znači 3.5 boda imamo manje od Hrvatske, što znači da tijekom ove sezone moramo ostvariti koeficijent koji će za 3.5 biti bolji od Hrvatske da bi ih prestigli. A samim time bi vjerojatno prestigli i Švicarsku, osim ako oni ne odu gore po koeficijentu. Znači, ono što moramo gledati da imamo bolje koeficijente od Švicarske, Hrvatske, Škotske i Belgije. Da, to su te države. Znači, dvije od te četiri države moramo prestići da bi na kraju sljedeće sezone imali predstavnika, dva predstavnika u Ligi prvaka. Ali ovaj zaključak se sada već previše oduljio, tako da ja ovdje stajem. 15.6. je datum trenutno u igri, 15.6. je i datum kada se u Bosni i Hercegovini, barem ovdje u igri, otvara prelazni rok, tako da očekuje me dosta posla. Već jednog igrača imam na umu, mogu vam ga odmah i pokazati, koji će igrač najvjerojatnije doći u čelik tijekom ovog ljetnog prelaznog roka, to je iz Novog Pazara Luka Zeba, koji je centralni vezni i mislim da bi on mogao biti jedno od prvih pojačanja, ima odštetnu klauzulu na 1,9 milijuna eura, tako da je on izgledno pojačanje za ovaj ljetni prelazni rok, a što se ostalog dijela tiče, saznaćete u sljedećem videu. Uglavnom, sa sedmom sezonom smo gotovi, dvostruka kruna i finale Europske lige, tu se odjavljujem, već sam rekao, lajkajte video, komentirajte video, pretplatite se na kanal, uključite zvonce za obavijesti, a mi se ponovo vidimo u nekom drugom videu, a naravno pratite i moju karijeru s hrvatskom reprezentacijom na Europskom prvenstvu 2024. Uživajte i pozdrav!